učinila sve da Hrvatska postane članicom Evropske unije i da predstavnici Hrvatske budu ravnopravni članovi Evropskog parlamenta, evropskih institucija općenito, evropske vlade i evropskih politika. Zbog toga smo sa radošću prihvatili da budemo članovi ove koalicije koju karakterizira poštena igra. Poštena, kao što je već bilo rečeno, na najrazličitije moguće načine. Naročito poštena u okolnostima kada se sve više igra nepošteno. Ono do čega će meni biti stalo jeste očuvanje demokracije u Evropskoj uniji i u Hrvatskoj. Ili očuvanje demokracije u Hrvatskoj i u Evropskoj uniji. Očuvanje demokracije od najrazličitijih oblika populizma, od najrazličitijih oblika ekstremizma i od najrazličitijih oblika onoga što izgleda kao isključivanje ljudi koji su drugačiji, ljudi koji se razlikuju po boji kože, ljudi koji se razlikuju po vjeroispovijesti, ljudi koji se razlikuju po etničkoj pripadnosti. Evropski projekt je pokrenut upravo zato da bi na svojem primjeru pokazao kako se čuva demokracija. Nakon Drugog svjetskog rata i kako bi pokazao kako se čuva demokracija u okolnostima koje danas iznimno podsjećaju na vrijeme prije Drugog svjetskog rata. Zato, osim čuvanja demokracije i ravnopravnosti među članicama, silno ćemo inzistirati i na ravnopravnosti građana svake članice, uključujući i Hrvatsku, koji su pripadnici nacionalnih manjina. Svih koji žive u Hrvatskoj i svih koji žive u Evropskoj uniji. Svih koji su na bilo koji način manjina, ne samo u etničkom, nego bilo kojem drugom smislu te riječi. Na tome se, kao što znamo, od prvih početaka testira održivost, pravednost i smisao demokracije. Kao mala zemlja, kao Hrvatska i mi, naročito kao pripadnici manjina, u ovom slučaju srpske, imamo poseban interes da budemo dio takvog projekta i da doprinesemo tome da se Europa kao projekt mira počne danas snažno ostvarivati u okolnostima ozbiljne prijetnje ratom. Ne samo tamo gdje se događa kao što je Ukrajina, nego ozbiljne prijetnje ratom cijelom europskom prostoru. Na kraju, imamo mnogo razloga da obnovimo vjeru u sebe kao zemlju, kao Hrvatsku. Imamo mnogo razloga da obnovimo vjeru u Europu kao projekt. Ali imamo mnogo razloga da se zabrinemo nad činjenicom da umjesto vjere, političke vjere, u politički projekt zemlje kao što je Hrvatska i politički projekt zemlje Europe kao saveza nacija, kao saveza država i kao saveza vrijednosti nastupaju oni koji tu vjeru razaraju i koji zapravo od vedrine uvjerenja stvaraju tmurno raspoloženje
i tmurnu perspektivu. Činit ćemo sve da u danima koji su pred nama, obilazeći Hrvatsku, zajedno i pojedinačno, pokažemo kako to želim, kakvu to vjeru želimo širiti u Hrvatskoj, po Hrvatskoj i kakvu to vjeru i u Hrvatsku i u Europsku uniju želimo zastupati u Europskom parlamentu. Hvala vam.